Još jednom, dragi prijatelji, dobro vam večer i pripala mi je zaista jedna velika čast zaželjeti vam dobrodošlicu na predstavljanje zbirke pjesama moje svetosti naše drage Julije Stapić-Katić. Hoćemo je pozdraviti velikim pljeskom. Ali ne samo predstavljanje zbirke pjesama, nego vjerujem da ste uživali isto tako u izložbi slika na temu Dalmacija, Brodica, Kamen i More, a sa ovom promocijom knjige i sa izložbom naša Julija proslavlja 20 godina umjetničkog rada. Pa ćemo i to isto. Drago mi je što ime Časničkog zbora grada Splita na 65. predstavljanju u našem lijepom hrvatskom Splitu mogu pozdraviti sve vas zajedno, predstavljače, a prije svega našu dragu Juliju. Julija i časnici, pjesnik i ratnik, to je u stvari najljepši spoj. Julija svjedoči ono što hrvatski branitelji svjedoče svih ovih godina. Moj prvijenac, prosinac bijaše tik pred badnji dan, nebo bijaše poput uzvišenog cvijeta. Ko bakulja nježna sletjeh na moj dlan, sva ljepota ovo zemaljskog svijeta. Mila zemljo naša, draga nam Hrvatska, Hrvatska. Izdao me pogled i drhtavi glas, upravo kada sam smišljala laži, grube sam riječi sipala na nas, misleći kako to će me osnažiti. Zavoljete snažno ne smijem ti reći, priznati ne mogu, a ni skriti. Ljubav je ovo zarobila tijelo u kojem više ne mogu biti. Neposredno, hvala vam momci, ćete malo stajati i ćete malo odmoriti. Ajde, odmorite malo, odmorite ste se. Kad su neposredno prije početka promocije Moje svetosti došla nama kolegica novinarka, naša drago Mati, i onda ga je pitala da... Pa ću ga pročitati. Ja nisam književni kritičar, ali sa osobitim zadovoljstvom pišem svoj osvrt na zbirku poezije Moje svetosti Julije Stapić-Katić. Razlog je naš zajednički zavičaj zagvozdki zborođeni, koji je Juli sad kao prve poetske i zavičajne tkanice od kojih će biti izvezena njene pjesme. Tamo su ostavili putevi njenog djetinjstva po kojima se igrala, koje su je odveli, ali je pomnila tu i zaigranost koja se oslikava u životu, slici, u punini šarenila poetizma što je vidljivo u pjesmi kao, na primjer, zaigrano dijete, njemu se utječe kad joj je najteže iz pjesme Ocu s desne strane. Pošalji mi radost kada jesen rana ogoli mi grane, a ja ću te opet moliti za oprost ako suza koja niz moj obraze. Zraga sunce i more, jer mi hvala mojim kolegama, hrvatskim braniteljima, kiparima i slikarima, braći i sestrama po peru koji me bodre sve ove godine. 20 godina stvaralaštva,
a mene tek 21. 20 godina stvaralaštva obilježili smo u zbirkama i svetlosti od koje smo, hvala mojoj obitelji, suprugu i djeci na razumijevanju i podršci. Zahvaljujem vama na ljubavi i povjerenju koje mi dajete, koje vam uzvraćam na svojstven način. Hvala županiji Splitsko-dalmatinskoj, koja je glavni pokrovitelj ovih godina, općini Zagvozd, općini Tučepi, općini Šestanovac, općini Postrana, Hrvatskoj čistoj stranci prava. Posebnu zahvalnost dugujem časničkom zboru grada Splita. Zatim mojoj nakladničkoj kući, udruzi za promicanje internet umjetnosti i kulture Peludneti, čovjeku koji je ovjekovječio zbirku, gospodinu Siniši Novaku iz Svetog križa. Hvala. I na kraju hvala veliko ženi unikatu, moje prijateljice Editi Lučić-Lijević, bez koje... večeras s vama ovdje. Hvala jedino, pozdravljamo me puno. Hvala mom bratu Postini, pukovniku, gospodinu Mati Buljubašiću, moram posebno, neće se voda niko uvijediti. Još jednom hvala svima vama, ne volim odužiti, jer nijem ne volim kad negdje sidim dvije ure, mislim da je sad. Hvala vam lijepo. Hvala vam. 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 Hv